Mais lá pra ele, ó. Vamos. Naše zadaće koje smo imali u okviru misije Sea Guardian označavala su nas kao iznimno snalažljivu, pametnu hrvatsku vojsku. Po tome smo prepoznati prema zadaćama koje uvijek izvršavamo pravovremeno, precizno, i ovaj kontinuitet pet kontingenata od 2018. godine pokazuje da se na nas uvijek može računati. Želim vam mirno more, želim da i ovu zadaću ostvarite na način kako sam to činili u prijašnje četiri kontingenta. Tu će možda najveće odricanje osjetiti vaše obitelji, zato u ovom trenutku prisjećam se svih vaših članova obitelji koji ćete sigurno nedostajati. Isto tako pazite jedni na druge tokom cijelog vremena zadaće, jer to oni očekuju od vas. Idete u mirovne misije operacije s jednim, ja bih rekao, pedigreom koji su to zaslužili naši mornari, hrvatski vojnici i svim ostalim zadaćama i operacijama. Zato i samo ime raketne topovnjače Vukovar, odore koje imate, oznake koje nosite, zastava koju ćete predstavljati, neka budu podsjetnik na sve naše hrvatske braniteljice i branitelje, mornare koji su dali svoj život da danas živimo u cjelovitoj hrvatskoj državi i da predstavljamo hrvatsku vojsku svi zajedno. Još jednom želim vam mirno more, vratite se nazad svi sretno kući i ostanite domovini vjerni. Vi stječete nova znanja, nove vještine, novo iskustvo koje, vjerujem, nikada nećete morati primjenjivati ovdje, barem dok ste vi i vaše djeca živi i aktivni. Uvjeren sam da su mornari prošli zahtjevani proces pripreme, obuke, da su potpuno spremni za ovaj izazov. Isto tako sam uvjeren da zapovjednik kontingenta, zapovjednik broda i cijeli zapovjedni kadar razumije prirodu operacije, razumije njenu temeljnu misiju i sve zadaće koje će se postaviti pred naš kontingent. Ne sumnjajući nimalo u vaše znanje i sposobnosti, a posebno u vašu predanost pozivu, sigurni smo da ćete opravdati povjerenje koje vam je sada ukazano. Dijeleći vrijedna iskustva, Hrvatska ratna mornarica ovom aktivnošću izravno doprinosi osnaživanju kolektivnog odvraćanja i obrane saveza u području Mediterana. Predstojeća operacija je iznimno zahtjevna, pogotovo vodeći računa o trenutnoj epidemiološkoj situaciji, što daje dodatnu dimenziju i znatno složajava proces planiranja i izvršenja temeljnih zadaća operacije.